U novinarskom domu u Zagrebu održalo se predstavljanje Crne knjige trošenja javnog novca. Radi se o drugom izdanju knjige koja pokriva 2019. godinu, a više o njoj otkrio je Emil Pavić iz udruge Lipa. Veliki problem zbog toga što je javni novac novac svih poreznih obveznika i on bi se trebao trošiti na najtransparentniji mogući način. S time da nemoguće je postići baš 100% transparentnost financija u bilo kojoj državi svijeta, ali tome treba težiti. To je nekakav ideal kojim bi trebali težiti sve političke opcije. Upravo zbog toga smo danas na predstavljanju drugog izdanja, zapravo Crne knjige. Crna knjiga je nešto što je uobičajena praksa u svijetu. Postoji američka crna knjiga, njemačka crna knjiga, postoji čak i bugarska crna knjiga. To su zapravo stvari gdje se javno objavljuju iz javno dostupnih izvora informacije o trošenju poreznog novca, dakle neprimjerenom trošenju poreznog novca. Putem Crne knjige žele se informirati i educirati građani upravo o negativnim primjerima trošenja javnog novca s ciljem poticanja veće transparentnosti u svojim sredinama. Samo mogu reći da ću ono što je bio smisao cijelog tog projekta, a to je staviti fokus na one stvari gdje se javni novac razbacuje, gdje se troši nenamjenski, gdje se troši na gluposti koje nam ne trebaju. Dakle, smisao Crne knjige je na neki način edukativan da građane. Pa ne bih rekao da je bilo teško s obzirom na to da smo mi stvarno politički odlučili to napraviti. Dakle, gdje ima volje ima i načina, a to je zapravo jedan prilično jednostavan postupak. Dakle, ako imate volje objaviti te podatke, ostalo sve je samo stvar implementacije. Tako da realno tko god želi to može napraviti, ni cijena toga nije visoka, tako da svaka općina, grad, županija, ministarstvo, agencija, državno poduzeće, svi se to mogu priuštiti. U Crnoj knjizi 2 izloženo je 30 slučajeva, a građani je mogu pronaći u PDF obliku na stranicama udruge Lipa. U Gornjoj Stubici potpisan je ugovor o rekonstrukciji državne ceste D307, jedne od najfrekventnijih prometnica u Zagorju, te će se time uvelike povećati sigurnost prometnih sudionika. I taj projekat koji je vrlo važan i bitan, pogotovo iz aspekta sigurnosti, jer tu dionicu najčešće koriste građani Gornje Stubice kad odlazi, dolazi s posla, znači od učenika, od srednjoškolaraca, studenata itd. Tako da nama je to vrlo važno. Neosvjetljena je dionica, dosta je opasna, dosta saobraćajnih nesreća i na svu sreću, evo za sada nemamo smrtnih slučaja, ali ne trebamo čekati da bi se onda nakon toga pokrenuli i išli u realizaciju tog projekta. Rekonstrukcijom ove prometnice prije svega će građanima Gornje i Donje Stubice biti ugodnije i sigurnije putovati, a ukupna vrijednost ovog projekta je preko 20 milijuna kuna. Ovo je tu dio je jedna od najfrekventnijih prometnica na području Krapinsko-zagorske županije, uistinu je u lošem stanju, tako da eto čestitam načelniku Gornje Stubice, gradonačelniku Donje Stubice, svim ljudima koji su na ovoj trasi zbog ovog dana koji je realno je veliki dan. Radi se istinu jednom od impresivnijih projekata koje se u ovom trenutku realizira, znači u mandatu vlade Andreja Plenkovića, ono što ovdje govorimo na području Krapinsko-zagorske županije sa pozicije Hrvatskih cesta za okruženi investicijski ciklus od gotovo 500 milijuna kuna. Iz Hrvatskih cesta javljaju kako će radovi uskoro započeti u prvoj fazi ovog projekta koja uključuje prometnu povezanost Gornje i Donje Stubice, odnosno dionicu od gotovo 3 km. U Svetom križu Začretju dovršavaju se radovi na novom dječjem vrtiću u vrijednosti od 14 milijuna kuna za koju je općina dobila 1 milijun eura subvencije. Ova zgrada u startu je odmah dimenzionirana sa svojim i kotlovnicom i kuhinjom i ovoga sekundarnim prostorijama da može zbrinuti i sljedeću ovoga fazu. Jer smo zapravo vidjeli da većina naša ovoga djece je zbrinuta unutar susjednih dječjih vrtića ili onom dijelu ovoga našeg starog dječjeg vrtića. Tako da znači prema nekakvim novim predviđanjima i prema statistici zapravo novorođene djece trebamo krenuti i u sljedeću fazu izgradnje. Izvođač radova za izgradnju dječjeg vrtića u Začretju je građevinska tvrtka iz Stubice, što veseli predstavnike županije jer novac ostaje u zajednici. Ono što je bitno i što je svima nama i kao s gospodarstvene strane interesu i bitno da evo kad objavimo javne pozive, javne natječaje da ipak domaće tvrtke, zagorske tvrtke dobiju posao, tako da možemo doslovce reći da i porezi i sve skupa ostaje u Krapinsko-zagorskoj županiji. Župan Kolar smatra ovaj vrtić lijepim poklonom svoj djeci i roditeljima na području općine i smatra da se arhitektonski savršeno uklapa u krajolik,
jer stvara kontrast povijesnim građevinama poput dvorca i pomoćnih objekata. I to je ono što zapravo je bitno, da svako razdoblje, jel, ostavi negdje u povijesti svoj pečat. I mnogo puta su konzervatori bili tvrdi i nisu na neki način dozvoljavali da miješamo stilove i vremena. Ovdje se to dogodilo i zbog toga posebna zahvala i čestitka njima, jer taj prostor će se oplemeniti i bit će sigurno jedan od najljepših, ne samo u Zagorju, nego i šire. Županija je zadovoljna planom izvođenjem radova jer nije bilo nepredviđenih troškova, te se svi radovi završavaju u predviđenim rokovima.